Thank you.
gospodina Zdravka Šabarića, koji je autor predgovora, da nešto kaže o ovoj izložbi, odnosno o autorima i radovima. Zdravko, izvolite. Hvala vam lijepa. Mnogo je povoda i razloga da se organizira jedna izložba, pa tako i ova. Naravno, razlozi su raznoliki, od raznih prigoda, obljetnica. To mogu biti dakle, i retrospekcijske izložbe, mogu biti i recentne likovne smotre, kao što je upravo ova izložba. Za jedan dio autora ova izložba svakako puno znači. Možda i tu pridoda i taj emotivni akcent, jer desetak slikara su nekad započeli raditi i u ovim prostorima. To su ljudi koji se slikarstvom bave malo duže nego ovi mnogi iz ove naše udruge, 40, 50 pa i više godina. To je taj emotivni razlog radi kojeg se vjerojatno oni sad posebno imaju jedan osjećaj sjete prema vremenima prije jedno 50 godina, tamo negdje 70. godina prošlog stoljeća, ili točno 1976. godine, kada je osnovano likovno udruženje Đurđevac. Upravo u ovim prostorima u kojem se mi sada nalazimo i oni tamo susjedi, djelovalo likovno udruženje 15. godina. 1984. godine započela su arheološka istraživanja ove utvrde i cjelovito uređenje ove utvrde. Nažalost, moralo se nekako prekinuti s tim aktivnim radom likovnog udruženja i tražili su se neki alternativni prostori, međutim, oni nisu bili adekvatna zamjena ovo. Pa se izlagali u Domu kulture i tako po nekim improviziranim prostorima. Nakon uređenja, nažalost, likovno udruženje nije dobilo ponovo šansu da se ovdje udomi, da to bude radni i izložbeni prostor. I jednostavno, likovno udruženje je nakon 15 godina rada prestalo s radom. Ljudi koji su stvarali svoju nekakvu likovnu osobnost u ovom prostoru, da su prestali s radom. Oni su i dalje slikali, izlagajući u nekim drugim galerijama ili pak samostalno. Tih izložbi je bilo doista puno. Početkom 90. godina, preciznije 1992. godine, ponovo se počelo sa organiziranim izlaganjem ovdje u galerijskom prostoru. To su bile smotre likovnih amatera na razini županije. Da bi od 2002. godine započelo se, a mnogi se sjećaju kolege da smo imali jednu lijepu seriju izložbi pod nazivom Okvirena pozitica. Nažalost, evo do 2007. godine redovito su se ove izložbe organizirale uz Picohijadu. Sad je nešto drugačija koncepcija, pa evo i ovu izložbu koju večeras ovdje otvaramo, na neki način je možda nadomjestak da mogu slikari izlagati i oni koji traže svoj nekakav likovni identitet, koji su možda čak i na razini pokušaja, pa i oni koji su već afirmirani, koje možemo i raspoznati, koji već su zapravo i definirali svoj likovni ciklus. Mnogi od vas se sjećaju ovih slikara kojim sam možda još nisam imenovao, ali moram. Tu ih ima nekolicina koja mogu pričati tu povijest koju sam ja sad samo naglasio, samo pripomenuo. Tu je, evo, Pero Topljak Petrina, dvogodišnji laureat, dobitnik nagrade za životno djelo, jedan od osnivača likovnog udruženja. Tu je Petar Petrović koji već u podmakloj dobi svjedoči o doživljajima djetinjstva. Tu je Đuro Zvonar, po meni jedan od najboljih kipara naive. Dragutin Bešerić, evo, koji je također dobitnik nagrade za životno djelo prošle godine i koji pored akvarelom jako dobro se služi i drugim slikarskim i kiparskim tehnikama.
Tu je Mirko Horvat, negdje isto. To je ta ekipa, jedna veterana koji su stvarali možda ovu nekako đurđevačko likovno ozreće koje evo govori da je doista likovna umjetnost potreba ovoga grada, dokaze i ova posjećenost ovoj izložbi. Što se tiče udruge Pesni Art, o tome vam neću ja puno govoriti, tu je predsjednik koji će više o tome govoriti, ali ja bih samo naglasio neke činjenice. Da nakon 25 godina na inicijativu Franje Mihočke osnovana je udruga Pesni Art. Dakle, prije 5 godina, ne mogu to pojednostaviti, i da je ova udruga u tih nekih 5 godina napravila izvanredne rezultate. Dakle, pokazalo se da su đurđevački slikari amateri itekako talentirani, a isto tako su dobrodošli i sa strane iz drugih županija. Ono što je možda pozitivno za ovu udrugu jeste da je proširio svoje, da je svoja pešćanska vrata širom otvorila i da je prihvatila i one koji se ne bave samo slikarstvom, nego koji njeguju i one etnografske vrijednosti. Počeo od ukrašavanja jaja, pisanica za Uskrs, božićnih ukrasa, jaslica itd. Ova udruga je u vrlo kratkom vremenu postigla izvanredne rezultate na raznim smotrama. Evo, samo prošle godine da spomenem da je udruga Pesni Art proglašena najboljom udrugom na međunarodnoj izložbi minijature u Popovači. A ono što je možda još značajnije, čime se mi naročito ponosimo, je da smo na smotri likovnog stvaralaštva Republike Hrvatske, koja je lani održana u Slavonskom Brodu, udruga Pesni Art proglašena najuspješnijom udrugom u Hrvatskoj, u organizaciji Hrvatskog sabora kulture. Tako istaknuo bi i pojedinačne nagrade ili pohvale koje smo dobili na tim raznim susretima. Ja bih ovom prilikom samo istaknuo jednu zanimljivost. Gospođa Sanja Benko se uvijek skriva, jedna skromna, ali izuzetno darovita umjetnica ona je proglašena, njezin rad je proglašena, isto je ovo spomenuti smotri u Slavonskom Brodu, najboljim u kategoriji crteža. Tu ćete vidjeti njezine radove, neki su rekli da su to fotografije. I prosudbena komisija u Slavonskom Brodu, ja mislim da su imali problema jer su prije proglašenja, odnosno utvrđivanja najboljeg rada, išli razmontirati. Pa su ispod stakla gledali da je to stvarno rađeno, najobičnije molfe. Ima tu još niz slikara koji su, evo gledam ovdje Marijana Štimca, drago mi je da onakvom dugog vremena je ozbiljno se počeo baviti, da on nije samo dobar pročelnik, nego i dobar slikar. Evo, na kraju zahvalio bih se u ime kolega da ste nam dali prilike, zahvalio bih se i muzeju grada Đurđevca da su nas uvrstili u izlagački program i da smo mogli s vama podijeliti naša likovna promišljenja. Hvala vam. Ja sam rijeka, što te nosi? Rijeka, miluje te svojim bal, ljubi te i voli prosi, zagrli me rukom malo, zagrli me rukom malo. Neizmjernu ljubav daj, čuvam te od svih brzaka, u beskraju sve dok trajem, ljubav je spram tebe jaka, ljubav je spram tebe jaka. A kad jednom ti zaželiš, na te nosi druga neka, dušom srcem kad oseliš, hirovita i
ja sam vjetna, a nadjetna ti zažališ da te nosi druga nekna, dušom, srcem kažu celiš. Herojka, ja sam Rijeka, herojka, ja sam Rijeka. Ja sam Rijeka, što te nosi? Rijeka, miluje te svojim valom. Ja bih vas nastavila slušati, ja vjerujem ovdje naši posjetitelji možda malo ribane i ribarsko progovaranje. Podsjetilo me na tvrda i na Petra Hektorovića. Evo tamo smo baš to bili. Eto. Ajko, sad je došao i trenutak da otvorimo ovoga izložbu, pa bi evo pozvala gospođu Katicu Blažovk, članicu Gradskog vijeća grada Đurđevca, da ju otvori i da se obrati s nekoliko riječi. Izvolite. Ispred grada Đurđevca, a u ime našeg gradonačelnika Hrvoja Jančija i saborskog zastupnika Željka Lackovića, ja vas najsrdačnije pozdravljam i zahvaljujem što ste došli ovu večer. Osim toga, htjela bih zahvaliti svim članovima udruge Arkeski, naročito njihovoj prvoj violini gospodinu Bojanu Bogočki, koji već punih 5 godina svaki slobodni trenutak posvećuje svojoj udruzi. I oni svi zajedno puno rade na promociji našeg grada i na poboljšanju naše turističke ponude. Želim ovu izložbu provesti otvoreno. Uživajte. Hvala lijepa, izložba je otvorena, no mi imamo još reći par riječi. Dakle, prije samog odlaska onaj prvi salon gdje su nam članovi udruge pripremili krasne slastice. Hvala vam svima što ćete nas počastiti, što ćemo se počastiti sa onim slatkim kolačima tamo i Franji na onim planjevima. Dakle, lijepa kombinacija slatkog i slanog. Dakle, sad bih zamolila Franju da dođe i da on nešto ispred udruge, kao sam predsjednik, kaže. Dakle, osim likovnih izložbi, članovi udruge promicatelji su i bogate tradicije etnobaštine, što je već spomenuo i Zdravko. Dakle, zadnjih godina se redovno organiziraju promicatelji etnobaštine, osim likovnih izložbi. I evo, zadnjih godina se i u nekim od gradskih prostora održava i izložba pisanica. Tako će biti i ove godine. I evo, ja ću dozvoliti da najavim izložbu, je li tako? Dakle, sljedeći vikend u subotu biti će u Domu kulture izložba pisanica, tako da ste svi pozvani na tu izložbu. Hvala vam lijepa i želim da se ugodno osjećate u našim prostorima na ovoj izložbi. Dovedite vaše prijatelje i evo i ujedno evo koristim priliku da vas i pozovem i na sljedeća naša događanja unutar muzeja grada Đurđevca. Dakle, mi smo u pripremi jedne velike izložbe sa Vladom Dalí. Dakle, dolazi nam još jedan Španjolac, 26. travnja biti će otvorenje, tako da znate, kroz cijelo ljeto i dio jeseni moći ćete doći i pogledati također tu izložbu i ostale naša događanja unutar muzeja nakon završetka ove izložbe. Hvala vam lijepa, a sada evo Franjo i nakon Franje još jedan glazbeni broj. Hvala. Zahvaljujem Editi, rekao bih o žamoru da je vjerojatno već dosta govoranski, ali ja ipak još nešto na kraju moram reći. Moram se zahvaliti svima koji su sudjelovali i zaslužni da se ova izložba održi. Prije svega htio bih reći, nakon što smo se predstavili širom Hrvatske, pa i inozemstvu u Sloveniji i Mađarskoj,
došlo je vrijeme da se predstavimo i svojem gradu gdje djelujemo. I to mi je evo danas osobito zadovoljstvo i osobita čast i moram zapravo reći da sam jako sretan i ponosan na to kad smo došli evo na ishodište likovne umjetnosti u Podravini, zapravo na točku koja je trenutno najznačajnija točka likovne i kulturnih događanja. I ova večerašnja izložba je priređena u čast građana i u čast grada Đurđevca, s obzirom da će ostati postavljena i preko dana grada Đurđevca koji je za jubilu. Želio bih se zahvaliti gradu Đurđevcu, dužnosnicima, gradonačelniku, predsjedniku gradskog vijeća, saborskom zastupniku i naročito muzeju Editi i svem osoblju muzeja što je došlo do ove realizacije izložbe i što nam je omogućeno da se ovdje pokažemo. Naravno, želim se zahvaliti i svima koji su večeras sudjelovali u pripremanju ove izložbe u Zraku, gospodinu Zraku Šabariću koji je napisao predgovor, a naročite zahvale bi uputio našem prijatelju naše udruge, gospodinu Mati Zemanu, koji je unatoč svojim zdravstvenim poteškoćama našao vremena i snage da dođe ovdje u muzej i prije dva tjedna da poslika sve ove radove, a i danas on je tu negdje na ovoj izložbi, oni koji ga poznaju znaju o čemu pričam. Njemu se posebno zahvaljujem i ja vas molim za njega jedan pljesak. Želio bih se zahvaliti i također još jednom našem prijatelju, to je Branko Novosel koji ujedno sva naša događanja koje smo do sada održali s njima, pa evo i večeras je tu, stavlja to sve na YouTube, da znači i kasnije ljudi i ljudi širom Hrvatske to mogu, pa i svijeta naravno, pogledati. Posebno se zahvaljujem večeras našim glazbenim gostima, duetu Benijan, gospođi Ankici i gospodinu Miroslavu što su se odazvali na ovu našu svečanost i posebno im se moram zahvaliti jer su oni uveličali našu svečanost na izložbi u Koprivnici kad smo imali prije mjesec i pol dana, dva mjeseca koliko li tome ima. I evo to je dokaz da im tamo nije valjda bilo mrsko, pa ja vjerujem da im neće biti, odnosno da im i današnja i večerašnja izložba neće ostati u lošem sjećanju. Želim se zahvaliti naravno svima vama koji ste došli ovdje večeras kao posjetitelji, a i svima onima koji će ovih mjesec dana ovu izložbu razgledati. Ja moram reći da sam zadovoljan jer već danas prije otvorenja smo imali dvije grupe, jednu iz Splita, jednu ne znam točno odakle, koja ovu izložbu razgledala, znači predpremijerno, znači da će ovi radovi u utiscima posjetitelja sigurno otići na široko. Ja bih sad na kraju zdarove uručio našim gostima, pa evo, glazbene goste, za gospođu Ankicu Cvijeća, za gospodina Ova Vrećica, a za njih, za uspomenu na večerašnji dan, jedna slika naše prijateljice iz Petrinje, Edith Kosovic, pa ja molim, evo da... iz grada, gospođi Katici Blažov, koji za nju jedno cvijeće. Hvala vam lijepo. A s obzirom da se naša ravnateljica muzeja požalila da njoj nikad niko ne daruje cvijeće, pa ja imam tu priliku da ipak evo zapamti da je Pejski art gostovao sa svojom izložbom u Đurđevcu i ja se nadam da će ovo cvijeće ostati bar do sljedeće izložbe koje budemo organizirali ovdje. Hvala lijepo. Imam i jedno evo osvježenje za našega dopredsjednika, ali s obzirom da je on, da je on ovaj pisao predgovora, pa zaslužen je i on. Malo okrijepe. Malo okrijepe, evo za dozvolite. Ja sam stvarno ne bih više imao da reći. To će biti na kraju.
sam predlažem kad sve bude gotovo. Ali ovaj, evo, ja vas pozivam dok slušamo još jedan glazbeni broj da se tamo okrijepite, nemojte se razilaziti, družite se jer ovo je veće zamišljeno, upravo tako da bude jedno veće druženja, zadovoljstva. Sutra je vikend, odnosno počinje vikend, tako se nadam da vam se nikad ne žuri, a i vrijeme baš nije nešto za nekakve radove, pa sutra ćete moći malo duže spavati, zato se večeras upustite i uzigajte. Hvala vam lijepo. Sad je to naš dugogodišnji suradnik, prijatelj Zdravko Šabarić je spomenuo neke ljude, slikare izdvojio između ostalih, pa su neki ljudi izrazili želju za jednu pjesmu, između kojih je naš prijatelj Dragan Bešević. Pa ne moramo ih ispuniti želju, ne bi bilo fe. A i vama će se sigurno sviđati. Tam gdje zvirnje košuje jalšin koren, tam gdje po stezam više trak, tam gdje je mjesec od sunca stvoren, tam gdje noćnije zalina. Tam je mene iti tam je mene. Članovima udruge, neko ispričaju, ja sam ih prilično onako, da ne rečem korbačen tjerao, da moraju sve ove radove, onako da moraju biti recentni radovi, pa vidim da su se potrudili, zato je ovaj problem nastao sa velikim brojem radova, jer na kraju je bilo teško reći za neki rad da ne spada ovdje u ovu izložbu. I pored onoga kada je rekla Edita, zahvaljujem se na kolačima i na svemu, i posebno se ispričavam jer nije spomenut moj školski kolega i vinarija Matočec, gospodin Marijan Matočec koji je donirao vino za večeras. I evo samo saista prepuštam gledanju
i razgledavanju izložbe. I još jednom svima zahvaljujem. Hvala vam lijepo.